Zašto sumnjamo da je to moguće? Zašto smo mlaki? Možda i ne želimo veliku promjenu. Predajmo mu sve, neka nas nosi i neka od nas remek djelo pravi. Zazivajmo ga da nas pohodi, rosom napoji, ljubavlju zapali, ognjem svete revnosti rasvijetli, vodom vječnog života okrijepi. Neka napravi hram u nama dostojan nebeskoga kralja. Samo ti to možeš, ti koji stvaraš, mijenjaš, podižeš, tješiš.